Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u video lekciju iz hrvatskog jezika za srednju školu. U temi Sjaj i odsjaj društva interpretirat ćemo i analizirati dramu Miroslava Krleže Gospoda Glembajevi. Danas ćete interpretirati i analizirati dramu Miroslava Krleže Gospoda Glembajevi na sadržajnoj i izraznoj razini. Istražit ćete obilježje moderne drame, njenu vanjsku i unutarnju kompoziciju. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, tablet ili računalo s pristupom internetu. Prisjetite se legende koja povezuje Krležin ciklus o Glembajevima. Riječ je o legendi stare Barbocijeve, Glembajevi su ubojice i varalice. Upravo je ta legenda leitmotiv drame Gospoda Glembajevi o kojoj ćemo govoriti u današnjoj lekciji. Prisjetite se što sve čini ciklus o Glembajevima. To su drame Gospoda Glembajevi, U agoniji i Leda, te 11 proznih tekstova o Glembajevima. Vjerujem da ste pročitali dramu u cijelosti. Prisjetite se što se to krije iza sjaja obitelji Glembaj. Iza obiteljskih portreta u salonu obiteljske kuće staroga Glembaja Leone Glembaj vidi pravu sliku stvari. Za sebe kaže da je u toj kući samo prolaznik. Meni ove slike govore stvari mnogo tamnije od jedne zdravice. Za vas, onaj Glembaj drži u ruci crkvu, a za mene krvavi nož. Kako za koga? Ja sam rekao što sam čuo, da je ovaj Glembaj varao na kartama, a onaj da je krivo vagao. Ugled patricijske obitelji poljuljao je niz samoubojstava. Ignjatova prva žena, Leoneova majka, zatim Leoneova sestra Alisa i brat Ivan. Svečanu obljetnicu banke Glembaj narušio je slučaj Rupert Canjeg, a smrću Ignjata Glembaja na vidjelo je izašao i bankrot njegove firme i obitelji. Time smo samo potvrdili misao s početka drame, kako su Glembajevi, ubojice i varalice. Odaberite jednu tvrdnju i objasnite je. Mislite li da je drama Gospoda Glembajevi obiteljska drama, ljubavna, socijalna ili psihološka drama? Glembajevi su i obiteljska, i ljubavna, i socijalna, ali i psihološka drama. Psihološka jer govori o unutarnjim proživljavanjima likova. Sukobi rastu u njima, a ne izvan njih. Tko je glavni lik drame Gospoda Glembajevi? Obrazložite svoj odgovor barem jednom tvrdnjom. Također razmislite o svakom ponuđenom liku, kakvo je njegovo mjesto u drami. Zaustavite načas video lekciju i pročitajte ulomak. Iz ulomka izdvojite ključne informacije o Leoneu Glembaju. Tko je Leone Glembaj? Zašto se vraća u obiteljski dom i zašto je uopće otišao iz njega? Što ga muči? S kim se svađa? Kako završava njegova priča? Provjerimo zajedno. Leone Glembaj je uspješni slikar koji se nakon 11 godina vratio u očevu kuću kako bi nazočio proslavi velikog jubileja očeve tvrtke. No Leone se vraća u obiteljski dom i kako bi razriješio probleme iz prošlosti, a to su sukob s ocem, majčina smrt i odnos s barunicom Castelli, koja je u mladenačkim danima bila i njegova ljubavnica. Leonea osim toga muče i unutrašnje borbe. U njemu se bore Glembajevska i Danielijevska krv. Unutarnji sukobi u Leoneu Glembaju potječu iz onog Glembajevskog i onog Danielijevskog u njemu. Glembajevsko predstavlja ono tjelesno, nagonsko i ono što ga na kraju čini ubojicom. Danielijevsku crtu naslijedio je od majke. On je umjetnik, preosjetljiv, hipersenzibilan ili kako ga otac često naziva Iberšpant. Zaustavite načas video lekciju i pročitajte ulomak. Iz ulomka izdvojite ključne informacije o Ignjatu Glembaju i njegovu odnosu prema sinu i obitelji. Pročitajte zatim Leoneovu repliku iz svađe s ocem i iz nje također izdvojite ključne podatke o njihovu odnosu.
Usporedite svoje bilješke. Ignjat Glembaj je Leoneov otac, bankar. Ugled je postigao brakom s barunicom Danijeli. Izgubio je dvoje djece i suprugu, a potom oženio barunicu Kasteli. Prevarant, odveo je obiteljsku tvrtku u bankrot. Zaustavite video lekciju, pročitajte i iskažite svoje mišljenje o barunici Kasteli Glembaj. Kakve osjećaje izaziva u vama njezin lik? Sažaljenje ili bijes? Opišite barunicu s obzirom na njezino moralno i etičko ponašanje. Pročitajte zadani ulomak i objasnite svoj emocionalni i misaoni stav prema navedenoj tvrdnji. Barunica je uzrok raspada obitelji Glembaj. Usporedite svoje bilješke. Barunica Kasteli Glembaj Ignjatova je druga žena, no ona je i nekadašnja Leoneova ljubavnica. U ovom je braku iz koristi. Svoje pravo lice otkriva u trenutku kada shvati da je opljačkana. U drami se, osim uzvanika na svečanoj obljetnici, pojavljuju i sporedni likovi koji su važni u odnosima u Glembajevskoj kući. Prisjetite se njihove uloge. Fabrici Glembaj, veliki župan i Ignjatov rođak. Puba Fabrici Glembaj, pravni savjetnik obitelji Glembaj. Dr. Altman, obiteljski liječnik. Silberbrand, svećenik i baruničin intimni ispovjednik. Oni su slika malograđanskih pogleda, oličenje su licemjera i nemorala. Prisjetite se samo kako je Puba obranio barunicu u slučaju stare Rupertice i što je sve naveo kao olakotne okolnosti nesretnog slučaja. U nastavku slijede ulomci iz sva tri čina drame. Pročitajte ih. Zaustavite video lekciju i zabilježite ključne događaje svakoga čina. Zabilježite i citate koji su vas se najviše dojmili. Usporedite svoje bilješke. U prvome činu stvara se ugođaj drame. Radnja se odvija u crvenom salonu obiteljske kuće, čuje se glazba, barunica svira na glasoviru. Predstavljeni su i obiteljski portreti i odnosi među likovima. Saznajemo da se Leone vraća nakon 11 godina, da je udovica njegova brata Ivana, sada časna sestra Angelika. Saznajemo i o aferi Rupert Sanjeg. U pozadini se čuje smijeh uzvanika, no počinje i nevrijeme, s nevremenom i dramski sukob. Ignjat je čuo Leonove riječi da ga barunica vara sa Silberbrandom. Pročitajte ulomak iz drugog čina i također izdvojite ključne događaje. U drugom činu kulminira dramski sukob između oca i sina. Kako se svađa između njih rasplamsava, tako i vani bijesni oluja. Ignjat traži ispriku, no Leone stoji iza svojih riječi. Leone je došao kako bi riješio probleme iz prošlosti, no ne uspijeva. Ignjat oživljava srčani udar i umire. U trećem činu događa se preokret. Ignjat je mrtav, a iza sebe je ostavio samo dugove. Pročitajte ulomak i zabilježite glavne događaje ovoga čina. Usporedite svoje bilješke. U trećem činu radnja je smještena ispred lijesa Ignjata Glembaja. Barunica doživljava psihički slom. Opljačkana je. Što ja još imam da izgubim? Ja sam orobljena i pokradena. Ukrali su mi moj krvavo zarađeni novac. Na sve strane me je okrao. Ja sam okradena, zar to ne shvaćate? Ta me je stara svinja orobila. Svinje ste vi i bagra. To ste vi. Leone shvaća da ne može pobjeći od svoga porijekla. Od prvoga dana kada sam počeo misliti, ne radim drugo nego se borim protiv Glembaja u samome sebi. To i jest najstrašnije u mojoj vlastitoj sudbini. Ja sam čisti, nepatvoreni, 100%-ni Glembaj. Sva ta moja mržnja na Glembajeve nije ništa drugo nego mržnja na samoga sebe. U Glembajevima ja sam sebe gledam kao u ogledalu. Leone ipak nije pobjedio Glembaja u sebi. Gospodin doktor, zaklali su barunicu. A sada
pokušajte odrediti mjesto i vrijeme radnje, stvaranje dramske napetosti, kulminaciju dramskog sukoba i ulogu glavnog junaka drame. Vanjsku kompoziciju drame čine njezina tri čina koja prate trojno jedinstvo – mjesta, vremena i radnje. Radnja je smještena u kući obitelji Glembaj i odvija se u jednoj noći. U uvodnom dijelu drame govori se o portretima i odnosima u kući Glembaj. U zapletu Leone otkriva aferu Barunice i Silberbranta. Vrhunac drame predstavlja svađa Leonea i Ignjata, a preokret bankrot obitelji Glembaj. Na završetku Leone Glembaj ubija Barunicu Castelli Glembaj. Dramski sukobi u ovoj drami odvijaju se unutar samih likova i to je glavno obilježje moderne drame. Leone, osim što želi riješiti stvari iz prošlosti i sukobe s ocem, pokušava se boriti protiv Glembaja u sebi. Njegov je povratak pokretač sukoba i otkrivanja obiteljskih tajni. Oluju u samome Leoneu prati i oluja u prirodi. Zabilježite! Drama Gospoda Glembajevi slijedi Ibsenovsku dramaturgiju. To je moderna drama s aktualnim temama, njene likove prate unutarnji sukobi, a istaknuta je i biološka karakterizacija likova. Leone je poput svog oca, ubojica i varalica. Pokušajte istražiti teme ove drame koje su aktualne i danas. Vjerujem da ste izdvojili obiteljske odnose, ljubavne zaplete, nedostatak komunikacije i lažni društveni ugled. A sada napišite kratki vezani tekst s naslovom Sjaj i ocijaj društva. U njemu usporedite dva književna stranca, Mersoa i Leonea Glembaja. Smjestite ih u književna dijela kojima pripadaju, povežite ih s autorima i književnim razdobljem. Pokažite odnos glavnih likova prema roditeljima, obitelji, prijateljima i društvenim normama. U završnom dijelu aktualizirajte probleme iz oba dijela. Sigurna sam da nakon ove lekcije znate navesti sve drame iz ciklusa o Glembajevima, da možete predstaviti sve likove iz drame Gospoda Glembajevi, da razumijete sukobe među likovima i unutrašnji sukobe u njima, i da možete objasniti obilježja moderne drame. Za sam kraj predlažem da pogledate film Gospoda Glembajevi na poveznici. Odaberite jedan od ponuđenih zadataka. Napišite monolog Barunice i objasnite dramu iz njezine perspektive. Ili se uvucite u cipele bolničkog psihijatra i Leoneu postavite pitanja čijim bi odgovorima mogao objasniti svoje postupke. Sretno u izradi zadataka!